prijatelji i dragi gledatelji televizije Pute, srdačno vas pozdravljam i želim sada u ovoj emisiji dok vam želim izraziti svoju čestitku i pozdrave i najbolje želje u ovom blagoslovenom vremenu kada se pripremamo za dolazak Isusa. Za jedan od najvećih i najradosnijih kršćanskih blagdana za Božić. Toliko je važno pripremiti svoje srce za dolazak Božića. Ne želimo da ovaj Božić bude isti kao i svaki drugi do sada. Neka nam bude poseban. I zato bih vam želio pojasniti možda u ovoj kratkoj čestici što taj Božić zapravo treba značiti za nas. Vidite, Božić je zapravo blagdan života i ljubavi. I on nam govori da nas je Bog toliko ljubio da nas nije želio izgubiti za vječnost, nego da nas je želio spasiti i zato da bi nas spasio, ni manje ni više, on je dao za nas svoga jedinorođenog sina, da dođe na ovaj svijet za nas, za tebe i za mene. I da nijedan koji u njega vjeruje da ne propadne, nego da u Isusu ima život vječni. Znači, Božić govori o velikoj Božoj ljubavi prema tebi, da te Bog toliko voli da je dao svog jedinorođenog sina, da ga je poslao radi tebe u ovaj svijet. I Isus, kada je došao, Sin Boži, zakoračio ovaj svijet, on je postao Emanuel, postao je s nama Bog. Dakle, ne samo da želi biti blizu čovjeka, nego želi prebivati u našem srcu, želi prebivati u tvome srcu, dajeti svoj život. Tako da je Boži znak koliko te Bog voli. Zato imamo razloga zahvaliti mu na toj ljubavi. Jer znamo, ako je Bog za nas, tko će protiv nas? I zato možemo reći da je Božić blagdan ljubavi. Blagdan ljubavi jer iz ljubavi je Bog dao svoga sina za nas. Iz ljubavi mi želimo svoje srce dati njemu. Tako da nas ta ljubav ispuni, jer ljubav će promijeniti i ozdraviti naše živote. No, želim reći i ovom. Postoji jedna od najglasnijih rečenica koja se svaki Božić čita, a to je kada čitamo u Ivanovom proslovu da je k svojima spasitelj, Sin Boži, da je k svojima došao, a njegovi ga nisu primili. Njegovi su zalupili vratima njemu pred nosom. Dragi slušatelji, dragi gledatelji, mnogi mu i danas zatvaraju vrata i ne puštaju ga u svoje srce. Ne žele da se Bog miješa u njihove živote i u njihove odluke. I zato žive bez Boga i bez njegove svemoguće snage i pomoći. A to znači 1000% ispod svoga potencijala koji bi imali s Bogom. No, ali to nije kraj. To je ono žalosno za one koji su zatvorili pred njim vrata svoga srca. Ali postoji onaj radosni dio Božića i ta radost je za ona koji su otvorili vrata svoga srca spasitelju. A ta radosna rečenica kaže da onima koji su ga primili, njima je podao moć da postanu djeca Božja. To je predivno, to je nevjerojatno obećanje. To je milost za one koji primaju Isusa, koji ga iskuse. Oni postaju djeca Božja s kraljevskim dostojanstvom, puni Božje milosti i pomoći na putu za nebo. Zato na Božić je temeljno pitanje što ćemo mi učiniti s Isusom. Da li ćemo ga primiti ili pred njim zatvoriti vrata. Tako da, dragi gledatelji i slušatelji televizije Poti, želim vam reći da Božić nije samo biti na obredima, biti na misi taj dan, okititi bor ili pun stol, nego Božić je primiti Isusov život u svoje srce, primiti njegov spas. To je ono temeljno. Otvoriti mu vrata spasitelju Isusu, otvoriti mu vrata svoje duše i primiti ga u svoje srce kao svoga spasitelja. Evo, to vam iskreno i od svega srca želim svima. Želio bi da doživite Božić upravo na taj pravi način, da mu otvorite vrata svoga srca, da primite tu ljubav koju je spasitelj donio i koji ovoga Božića donosi onima koji ga žele i koji ga trebaju i koji mu otvaraju vrata svoga srca. Evo, želit ću vam sretan i blagoslovljen Božić sa Isusom u srcu. Želim se kratko pomoliti za vas. Dragi Isuse, hvala ti za tu veliku i beskrajnu ljubav što si sam došao u ovaj svijet, da si se ponudio
da uđeš u ovu našu ljudsku povijest, da budeš jedan od nas, kako bi nam pokazao kako možemo živjeti s tobom i ojačani tvojom snagom i ljubav, da bi nam bio oslonac i snaga i zaštita u životu, da bi nam oprostio grijehe, da ne moramo više živjeti pod vlašću grijeha, biti zarobljeni i živjeti sa osjećajem krivnje, nego da možemo biti oslobođeni, opravni u tvojoj krvi, Isuse, i opravdani. Da možemo živjeti kao djeca Božja ispunjeni tvojom ljubavom. Neka se tvoj blagoslov izlije na sve gledatelje i slušatelje televizije Poti. Neka tvoja milost snažno radi u njihovim dušama. Neka budu dovoljno hrabri da ti otvore vrata svoga srca, a ti donesi svoj spas u njihove duše i obitelji. Neka tvoje kraljevstvo u njima snažno djeluje, koji živiš i vladaš u vijeke vjekova. Amen. O, dragi slušatelji, dragi gledatelji televizije Poti, još jedan put iskreni blagoslov i pozdrav. Sretan vam i blagoslovljen Božić s Isusom u srcu. Neka Božja ruka bdije nad vama i neka vas čuva i ove zadnje dane u ovoj godini i u čitavoj narednoj sljedećoj godini 2018. Amen.